Dobar dan, dragi prijatelji, lijepi vam pozdrav, poštovanje u novom 18. po redu Super Sportske podcastu. Danas samo o nogometu, o hrvatskom nogometu, o najnovijim događanjima, najprije u sprezi Hajduka i Gorice, najnovijih događanja na Poljudu. Danas dva gosta u našem studiju, Marko Lozo, nogometni trener, pripadnik mlađe nogometne trenerske garde. Marko, dobar dan. Dobar dan. I jedan stari lisac, iskusni Ilija Lončarević, drugi trener po broju nastupa u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Ilija, dobar dan i vama. Dobar dan. Marko, za početak, evo, da ti je netko rekao za novu godinu da će se u Hajduku dogoditi u prvih par dana ovakve nove stvari, vjerojatno mu nitko ne bi vjerovao, pa tako ni ti, jesam li pravo? Pa, moglo se očekivati nove stvari, ovako, drastično ne. S obzirom nakon imenovanja novog predsjednika, on je najavljivao te promjene, čistke koje će se dogoditi, ali ovoga, svoje kadrovske dijelove nije otkrivao. Sigurno ovo je jedan faktor iznenađenja. Vidjet ćemo što će u budućnosti to donijeti, ali da iznenađenje je. Ilija, ovako prateć malo sa strane, u Hajduku se zaista sad počelo puno toga događati od kako je novi predsjednik na čelu. Za Hajduk je vrijeme da se počne puno toga događati, naravno pozitivno, i da izađu iz nekakvog klišeja u kojem su desetljećima, već može se reći ne godinama, nego desetljeće najmanje, koje očigledno nije polučilo rezultate. Ja se nadam da će novi predsjednik uspjeti u svojim zamislima i da će bez obzira na, što bi se reklo, greške u koracima koje svaki će čovjek kad dođe na novo mjesto raditi, da će u globalu ići u pozitivnom pravcu i da će Hajduk polako izlaziti iz ovoga gdje je sada i da će doći na poziciju gdje bi trebao biti. Da li će, koliko će to trajati, to je dugo. Ako, nadam se da neće napraviti grešku u tome da smatra da će to biti sutra, znači sad smo u siječnju počeli, u veljači ćemo već biti gotovi, završit ćemo posao, nego da će to trebati malo vremena da bi se došlo do nečega i da izlazak iz ove rupe u kojoj Hajduk godinama nije samo rezultat prvi momčadi, seniorske momčadi koji se može polučiti u ovom proljeću, nego da je to jedan malo dugotrajni proces. Marko, počelo je sa onim čišćenjem Vukasa, Kepčije, Stanića i tako dalje, Despotovića. Sad je vrijeme da se okupljaju novi ljudi. Pa vidimo da je, znači, predsjednik stao za svojih riječi i očistio taj kadar koji je za njega možda trebalo, bio potreban da se napravi. Vidimo danas informaciju da je tim menadžer koji je dugo godina već tu unutar prve momčadi smijenjen, što je jasan primjer ko su ljudi koji to rade, koga on želi pokraj sebe, dovođenjem novog sportskog direktora i Bore Primorca kao ključnog čovjeka za struku dolje. To je put kojim Jakubušić želi ići. Znači, želi se okružiti novim ljudima, ljudima koji imaju neki pedigre rezultata iza sebe i vidjet ćemo kroz budućnost što će to iza Hajduka dovesti. Ono što bi ja svakako istaknuo, da i prethodnici koji su bili dolje, su sve to radili kroz dugoročno neke svoje planove, međutim Hajduk da bi nešto napravio mora imati puno sreće. Ova sva struktura treba imati puno sreće, da bi dugoročno mogli nešto napraviti, oni kratkoročno moraju isporučiti neki rezultat. Sve je dobro dok ne krenu utakmice, znači oni uz ovaj dio moraju imati i rezultat, da bi onda kroz taj kratkoročni rezultat mogli dugoročno stvarati neke ciljeve i projekte. Da, jer bez obzira na novu upravu i tu sportsku struku, igrači su i dalje isti u slačionici. To kažem, znači sad na novom sportskom direktoru da kratkoročno isporuči rezultata, to je, kažem, faktor sreće. Kako je to sreće. Moguće? Mislim, znači, je to moguće? Dovođenjem igrača koji u ovom kratkom roku mora dovesti i adaptacijom na svačionicu, on mora kratkoročno isporučiti rezultat da bi onda mogao dugoročno kreirati neke nove planove i ciljeve. Svakako je tu dobro da je Boro Primorac unutra, kao glavni čovjek struke, da je baš u slačionici, da osjeti te igrače i da može u suradnji sa sportskim direktorom i djelovati. Nije isto kada ti u slačionici si s njima i kada svakodnevno si s njima u kontaktu i kad si u kancelariji. On je tu sad s njima u slačionici, sigurno će ih bolje upoznati i znate kako i na koji način djelovati. Ilija, dugo ste u nogometu, što bi sad bilo trenerski za Hajduk najbolje? Rekao je Marko, Boro Primorac je unutra, jedan iskusni trener, dugo provjereni, ali kako sad to posložiti da se eto krene baš sa tim rezultatima?
Pa veliko je pitanje šta učiniti. Marko je rekao malo prije da treba napraviti brzi neki pomak, znači rezultat, da bi dobili na vremenu i da bi imali vremena da naprave nešto dugotrajnije i ono što Hajduku treba. Normalno da je to uvijek istina nakon kriza ili krize koja je, no činjenica je da treba to sagledati malo sa neke druge strane. Znači, zašto je Hajduk sa svojim momčadi godinama tu gdje je? Ajde da usporedimo dvije momčadi Hajduka ovako, reklo bi se, od oka. Nemamo puno vremena da idemo u neku konkretnu analizu, ali ajde da čujemo nas, evo ja i Marko, da kažemo i vi, koji su to igrači Gorice toliko bolji od igrača Hajduka da je Gorica kao momčad napravila ovo što je napravila, a Hajduk nije napravila. Ja ih nemam više od jednoga. Dvojice, jel? Koji su tu? Znači, nije u pitanju igrači kadar, vjerojatno, nego i u pitanju sve ono što se rukovođenje, sve ono što se oko Hajduka godinama događalo i događa. Ako je to predsjednik novi koji je došao svojim nastupom na neki način odredio smjer i pokazao da će on to na drugačiji način raditi, onda ja mislim da ima velike šanse da iz toga izađe. Ako nije, ako je ovo samo nekakav prvi potez kojim ćemo malo sebe pokrenuti, da se mi malo trgnemo i tako dalje, onda će biti jednokratno. A to Hajduku ne treba, jel? Znači, trebao je biti 100% uvjereni da ono što rade na ovaj način i u ovom pravcu, da idu i trebaju 2-3 čovjeka koje su odgovorna za ono sve što se u klubu će se događati, znači predsjednik, sportski direktor i trener, oni moraju biti složni i njih trojica moraju to voditi, ne nadzorni odbor, ne skupština, ne ulica, ne ovo, nego njih trojica. Marko, je li taj sad duet Jako Bušić-Nikoličius to ono po tebi? Pa mislim da je zašto. Mislim da ovaj predsjednik ide u onom pravcu da se riješi ove demagogije, naše vizije stvaranja velikog Hajduka. Znači ono što je bitno da se spoji struka i da se radi rezultat. Da se radi ono za što Hajduk što je u povijesti radio, za što je ovoga poznat i bitan. A ne da se kroz neku demagogiju priča samo o nekoj viziji razvoja velikog Hajduka. Znači to nam je nepotrebno. Došao je Jako Bušić i njegova vizija, njegova ideja je ono što je potrebno bilo Hajduku. Znači on je direktan, to što kaže to provodi i vidjet ćemo gdje će ga to dovesti. Dovođenjem Nikoličiusa mislim da je to u ovom trenutku dobar potez. Jer je čovjek koji je u Gorici napravio to što je napravio. Moramo znati da je u Gorici on imao dobar suport predsjednika, ima jedan uređen klub iza kojeg je stao cijeli grad i to je ovoga lakše onda sve napraviti i to. Bićemo Hajduku teže, ali tu ima jedan dobar temelj u predsjedniku, ima jedan dobar temelj u Bori Primorcu i mislim da sada oni mogu ići samo u dobrom smjeru. Problem Hajduka je ni prijašnji sportski direktori što su bili počevši ono kad sam ja bio dolje Branka pa nastavak Bjelanovića i sada ovoga Kepće i Stanića, ništa oni loši nisu znanjem od Nikoličiusa. Međutim, ono što je Ilija rekao, problem Hajduka je nešto drugo. Ta energija i sama okolina unutar i oko kluba ti ne daje tu sigurnost, to, znači tvoje misli su usmjerene negdje drugo, a nisi fokusiran na ono šta trebaš. I mislim da ovo što je sada napravio Jako Bušić, da je to jedan dobar potez i da on, Boro i Niko mogu ovoga Hajduk izvesti u neke bolje smjerove. Kako je Nikoličius došao na manju plaću, za manji djelokrug ovlasti, to je opet znak da Hajduk je i dalje nekako ime i prezime i zapravo izazov za sve. Pa Hajduk ime i prezime i više mojih intervjua prije sam rekao, Hajduk to ne smije izgubiti. Hajduk je svoje ime i prezime u Europi izgubio. On na europskoj sceni ništa ne znači, Hajduk to treba vratiti. U hrvatskim okvirima on je još prisutan u jako, jako velikoj razini, ali s vremenom se to gubi, vidimo da se ostali klubovi diže i Rijeka i Osijek i Dinamo su, ja bih rekao u ovom trenutku, jedan korak ispred Hajduka. Gorica, vidimo jučer iz medija, bodovno i po transfer marketu vrijednosti igrača, Alpariz sa Hajdukom. Znači, Hajduk se tu u tom smjeru mora dizati i rasti kao klub, a ne u demagoškom smislu razvoja velikog Hajduka. Ilija, imate preko 300 utakmica u HNL-u, niste nikad vodili Hajduka, ali ste sigurno puno puta igrali protiv Hajduka. Kakav je bio osjećaj doći na polju tad u vaše doba trenersko?
Pa čujte, za mene osobno je bilo uvijek veliko zadovoljstvo biti na Poljudu, pogotovo kao trener Dinama. Iz razloga što je onda stadion bio pun. Jel? To je sa drugim manjim klubovima koje sam vodio na Poljudu, to nije bio slučaj, ali opet je atmosfera koja čovjeka motivira i domaće, ali isto tako i protivnike. Jel? Mm-hmm. Meni je uvijek bilo zadovoljstvo i atmosfera ta i tako dalje, nemam ništa negativno u tome, osim negativne stvari koje se u utakmici događaju, ali to je uopće nije diskusija. To je stvari koje mi u nogometu doživljavamo ili bilo gdje, to nema veze. Ali je sve što se toga tiče, tu je Hajduk to što je i tu nema nikakve dileme. Jel? Je li mu sad teže igrati bez navijača ili prije? Pa ne primjećuje se da je teže, ja mislim da je čak njima možda lakše, jer oni imaju, nažalost, kontraefekt igrači od toga, jer imaju veliki pritisak. Možda oni to osjećaju na neki drugi način nego što ja kao stranac, da se tako uvjetno izrazim, mm-hmm. jel, koji sam na protivničkoj klupi, osjećam. I mislim da oni sad već imaju toliko veliki pritisak da ovog trenutka njima publike baš i ne fali, čini mi se barem. Ali kad dođu do toga da njima njihova publika bude značila ono što znači, onda će oni imati jedan veliki vjetar u leđa i to će, sami tim će moći biti bolja momčad, to je sigurno. Marko, još evo za tu publiku, već smo nekoliko puta o tome pričali, znači sad opet nema pritiska publike, rezultat je opet izostao, šta sad tu ne valja? Pa prevelik je faktor tu, stalno se apostrofira ta publika kao publika, svi klubovi kada gledamo u Europi koji imaju te fanatične navijače imaju problem rezultata. Stoga ja bi taj faktor publike, sve na minimum, publika je tu da navija, da bude suport klubu i Torcida to je Hajduku. Pritisak navijača prema igračima, to je meni apsurd. Igrač je profesionalac, on se mora znati u tom svom profesionalnom poslu i znati podnositi taj pritisak publike tog navijanja, jer je, zato se i zove profesionalac. Da ne može to, onda bi igrao amaterski nogomet gdje nema publike. Stoga mislim da to kao pritisak publike, to mi je apsurdno i oko toga ne bi uopće raspravljao. Nikoličius, gdje god je do sad bio, bio je dosta dugo vremena i birao je igrače koji su stvarno tom klubu, da li Žalgirisu, da li Tom Harcu, da li Gorici, dali jedan novi štih. Za Hajduk je to esencijalnog značenja, s obzirom da smo već rekli, mislim u nekakvim prethodnim podcastima, da je ta kvaliteta u Splitu, sad na relativno, da ne pričamo na nekakvim granama, ti stranci koji bi Nikoličius doveo bi mogli stvarno onda za Hajduk biti nešto drugo. Ma, problem je što Hajduk u odnosu na sve te klubove je ipak možda razina više. Puno je lakše raditi u Gorici i Žalgirisu s manjim pritiskom nego što je u Hajduku, što ćemo biti u Hajduku. Problem Hajduka je što je budžet takav kakav je. Ti ne možeš onda dovesti stranca koji ti može tu pomoći i koji može biti neka ekstra kvaliteta za te novce koje Hajduk u ovom trenutku može dati. Da bi doveo nekog domaćeg igrača, opet onda ide se u precjenje, tako da je to je ogroman problem Hajduka. Zato je on doveden, s obzirom da ima sve te kontakte koje ima, s obzirom da ima to iskustvo rada u tim klubovima, mislim da on je i ključan razlog zašto je došao, da od jeftinih igrača radi dobre igrače za transferira dalje i mislim da u tom polju mora pomoći Hajduku. Ilija, nekad u vaše HNL trenersko doba nije se toliko plaćalo za dovođenje igrača sa strane. Je li vama bilo lakše nego što je recimo današnjim trenerima u okviru te sportske politike i slaganja momčadi? Kako mislite lakše? Generalno, lakše složiti momčad, lakše je dovesti nekoga koji je recimo... Nisam imao problema da ću nekoga dovesti, nego ono što imam. Aha, nije bilo tad toliko razmišljanja o tim ulaznim transferima? Da, i... pa nije, normalno. Kako je bilo recimo u Dinamo u vaše doba? Ja sam imao u tim mojim boravcima u Dinamu, rekao bi se, neću reći peh, ali takvu trenersku sudbinu, da sam bio uvijek prateći kad je Dinamo ili bio u opadanju, kao što je bilo 99. Znači financijski, po atmosferi, po svemu, ili u najsiromašnijim danima Dinama, kad nije bilo prebite pare, da se tako izrazim. Znači, nikakvi transferi nisu dolazili u obzir što se toga tiče. No, trener pravi, sportski direktor pravi, moraju znati napraviti momčad, da li je to Gorica, da li je to Dinamo Hajduk ili Inter Zaprešić ili Osijek,
moraju napraviti momčad iz onoga što imaju. Znači, moraju napraviti pomak, svakako moraju napraviti pomak. Znači, iz onoga kadra koji imaju, napravit će pomak isključivo zato, Marko je počeo sa jednom rečenicom malom, koju ja nisam do sada apostrofirao iz razloga što nismo došli na tu temu. Sportski direktor Gorice koji je sad otišao u Hajduk je značajan faktor Gorice u ovom dvije godine zadnje. To je apsolutno, tu nema dileme. Ali bez predsjednika kluba i bez vodstva kluba koji drže stabilnost kluba sa svojom pametnom politikom i sa onim svim drugom, nema šanse da on to napravi. To je osnov svega. Iz te stabilnosti i toga svega koji čini rukovodstvo kluba, dolazi i stabilnost momčadi. Ono što sam ja rekao, da usporedimo igrače Hajduka i Gorice, pa ćemo vidjeti zašto to nema. Zato što Hajduk nema stabilnost momčadi. Iz razloga što nema jasne slike ko upravlja sa tim. Pa sam rekao prije kad sam govorio, da tri čovjeka koji su sada tamo, oni su odgovorni za sve ono i oni trebaju se, neću reći, zatvoriti se. Da oni da nikoga ne puštaju tu, ali oni ne mogu ići linijom manjeg otpora pa reći ja nama će sad ulica, pa će nama ovo, mi to ne možemo, ovo ono. Oni su odgovorni i oni moraju to raditi. Tu nema nikakve dileme. Da, Nikoličius ima sad puno posla, ima 126 ugovora u Hajduku, što stipendijskih, što profesionalnih i to će stvarno trebati riješiti. Ono što me fascinira je ono pitanje koje je Nikoličius jučer postavio. Kaže, postavit ću svim igračima Hajduka pitanje da li žele igrati u Hajduku. Kako ti gledaš na to i kako bi ti odgovorio na to pitanje, a da znaš što se sprema u klubu, kakve čistke, kakve metle u igračkom kadru i tako dalje. Svi ti igrači imaju ugovore s Hajdukom i naravno da oni žele, s obzirom na te ugovore, žele igrati u Hajduku s obzirom na ugovore. Zašto ja mislim da će ovaj kadar napraviti rezultat? Vidimo jučer izjavu predsjednika koji na intervju Mije Caktaša u novinama kaže ne ovisi o novci, nego viziji kluba. Gdje on direkt kaže njemu ti si igrač, vizija kluba je na skupštini, ne baviš se tim nego se baviš ovim. To je jedan smjer u kojem Hajduk treba ići. Ono što sam i prije u ovom podcastu pričao, da bi napravio neki rezultat, mora se znati po vertikali ko je glavni, ko je odgovoran i šta ko radi. Ako je predsjednik taj, sportski direktor taj, mora biti i trener taj da igrač zna da je odgovoran treneru i sportskom direktoru, a ne da on kao igrač i slačionca mogu u svakom trenutku mijenjati trenere i sportske direktore. Znači, ako Buš je dao jasan smjer i rekao igrač je da igra i da se bavi igrom, a mi smo tu koji ćemo voditi stručnu politiku. I to je jedini smjer u kojem Hajduk i svaki nogometni klub treba ići. To je dokazao Bjelica u Osijeku, to je dokazao Zoran Mamić u Dinamu. Kada imamo jednog taj koji vodi sve to i po vertikali se zna stručna politika, onda će doći uspjeh. To je pokazao i Mišković u Rijeci, sa Mancevom i sa trenerom Rožmanom. Dotaknuo si se Caktaša, htio sam ga nešto kasnije. Danas, evo, čitamo u našem print izdanju da se već razgovara o odlasku, da će se možda Caktaš preseliti na tribinu. Evo, što sad sa Caktašem? Od Caktaša nema ni problem Hajduka i ranije sam to rekao. Caktaš je vrijednost Hajduka, da nije Caktaša, oni bi bili možda prezadnji. Znači, on je ta klasa koja je u nekim bitnim trenucima Hajduka i dizala. On nije problem Hajduka, njegov ugovor po meni čak i ne bi trebao biti problem. Ali je problem što ta Hajdukova slačionica nije jedno, nije ti igrači, nema lidera u toj slačionici koji možda sa povratkom Lovre Kalinića će se znati ko je lider i koji će onda te mlađe dečke osvijestiti što je to Hajduk, kako se radi, kako se igra i koga se treba slijediti. Međutim, ovo što vidimo da Caktaš izlaznim vratima, to je opet politika predsjednika koji ne želi da se manipulira, da se, on točno želi da se zna ko je po vertikali glavni i šta koga se treba slijediti. Dobro, samim time, Caktaševim odlaskom će opast malo kvaliteta, govorim ti zato jer taj recimo Diamantakos se nije baš pokazao kao neko ko će ga nadomjestiti, barem u pogledu zabijanja golova. Diamantakos je doveden kao veliko na pojačanje u napadu, međutim on ne zabija zgoditke. Ja ne znam, stranac, to je problem što je Ilija rekao, nemoguće da u Gorici ili bilo kojem tu klubu kad dođe stranac igra dobro, a u Hajduku nijedan ne uspije, osim možda Hanza i Futača koji su tu i tamo pokazali. Znači da je možda čak i problem to ta okolina, ta energija unutar kluba i taj stranac se nikako ne može prilagoditi na sve te promjene i na sve te scene koje se događaju dolje.
Ako ode Caktaš, sigurno će trebati onda nadomjestiti, to je 10 goditaka po polusezoni, mislim da je zabio. Tako da oni tu moraju tražiti neko rješenje. Zato kažem da je Caktaš krucijalna igrač Hajduka, ali opet, ako to nije kohezija unutar gdje on kao kapetan momčadi i predsjednik sportskih direktora, onda je bolje da se i rastane. Ilija, preći ćemo na Goricu koja je odlaskom, već ste rekli, dva važna čovjeka izgubila tu neku nit prepoznatljivosti. Bili ste u Gorici jedno vrijeme, tamo 2013. 14. Evo, možete se malo prisjetiti da otvorimo tu temu kako je bilo tad raditi u Gorici. Pa Gorica u to vrijeme nije bila spremna, ili da tako kažem, sposobna se boriti za ulazak u prvu ligu. Pripremalo se na neki način i organizacijski i ajde, pa mislim i malo jači kontakt što se tiče grad i klub i tako dalje. I mojim odlaskom, zapravo mojim, da reklo bi se, prijevremenim odlaskom, jer kako je ispalo to moje, ta moja avantura bi se reklo, pogriješio sam što sam to napravio, jer mi bi vjerojatno ušli te godine, 15. godine u prvu ligu, jel, bili smo prvi na tablici sa nekakvih 5 bodova. Kažete, pogriješili ste kad ste otišli ili kad ste se prihvatili? Da, kad sam otišao. Aha. Gorica je poslije toga napravila jedan tako veliki iskorak da je to uopće glupo razgovarati. Ali to je ono što ulazi u prostor, što sam rekao, kluba. Ja sam recimo došao u nekakav prvi, jedan mali, ajde rekao bi se, sukobljavanje, jer sam kritizirao teren, jel, na jednoj utakmici protiv, mislim, Cibalije, pa je to meni bilo jako zamjereno. Teren je bila livada, glavni teren, čim je bilo kiša, pomoćni teren, uopće da ne pričam, nije bila ni livada, nego nešto drugo. Poslije toga su strašno velike pažnju posvetili terenima, pa su riješili pomoćni teren koji je postao glavni kamp za prvu momčad, pa su riješili umjetnu travu za omladinsku školu, pa još poligon jedan. Pa su riješili teren, glavni teren koji je sad postao isto kao i većina terena u prvoj ligi. Značajan faktor za dobar nogomet koji se igra, bolji nogomet i tako dalje. Znači, klub je otišao organizacijski gore. Ajde sad usporedite Hajduka. Ja Hajduk, bio sam 80. godine sa juniorima Gorice u finalu Kupa Hrvatske. Igrali smo finale protiv Hajduka na ta dva ista pomoćna terena koje tamo stoje kraj Poljuda. Dakle, ništa se to nije dogodilo. Znači, taj stadion je napravljen za MIS 79. godine. Ta dva pomoćna terena, samo na jedan teren, na ovaj prvi je stavljena umjetna trava, onaj drugi ne znam kako izgleda. Na tom drugom smo mi igrali to finale. Od onda ja Hajduk ne vidim da je sebi napravio, da tako kažem, civilizirao uvjete za rad cijelog kluba, ne samo prve momčadi, nego cijelog kluba, znači škole i prve momčadi i tako dalje. To su sve mali, sitni, tobože detalji, sitni detalji, koji su zapravo krupni detalji. Kad skupite to sve skupa u hrpu, onda dođete do toga da Gorica je napravila to što je istina, nogometna istina, sportska istina, da momčad stvara igrače i diže igrače. Ne pojedini igrač sam sebe, nego momčad. Gorica ima momčad koja je digla 10 igrača na značajan nivo. Hajduk nema momčad i ono što vrijedi, ni taj Caktaš koji je apsolutna vrijednost, ni on ne vrijedi onoliko koliko vrijedi, ne vrijedi praktički ni jedan igrač. Zato što nema momčad. Momčad se može napraviti samo kad se uljudi klub i kad se organizira klub na način na koji to zahtjeva, reklo bi se, zakonitost bavljenja ovim poslom. Na čelu momčadi Gorice bio je Valdas Dambrauskas. Ja molim režiju da nam pokaže prvu grafiku. Ovo je Dambrauskasov učinak u njegovom mandatu. Marko nije bio dugo u Gorici, ali je zapravo postao jedan trenerski putokaz zapravo za pratiti. I sad taj odlazak u Ludogorec, to je ipak razina više, koliko god to bila Bugarska liga. Slažeš se, Marko? Evo, možeš sad svoje neke opaske o tome. Samo pozitivna riječ imam za Valdasa. Kad sam
pratio, ako se sjećate, bila je reportaža o COVID-a kad je prvi put bio lockdown, pa su igrači trenirali nešto po grupama, 4-5 igrača i tako, onda su bile izvještaja svih prvoligaša, onda kad bi gledao tako na televiziji te neke scene treninga po 5 igrača, zamijetio sam tada kod Valdasa da se razlikuju na ostale. Dok bi ostalih vidio neke ševe, neke klasične vježbe, kod njega sam vidio razno razne poligone složene. Složene i tada sam skužio da nešto je drugačije se tu ovoga radi. S obzirom da je imao suradnike u stafu koje poznajem, tako sam imao i dobre informacije u vezi trenažnog procesa i načina igre i sve to bilo vidljivo i u utakmici. Imao je svaku utakmicu dobro pripremljenu, njegova je momčad imala glavu i rep, taktički je to bilo dobro. Imao je jedan dobar faktor sreće, gdje i kad je bio loš imao je Lovrića koji iz slobodnjaka ti ovoga dovede prednost. Tako da sve u svemu, pozitivna ocjena za Valdasa, donio jednu novu energiju u klub i to bi izgledalo je dobro i konačnici rezultat je bio dobar. Ali bi se vratio na ovo što Ilija kaže, momča stvara pojedinca i to je tako. Međutim, problem zašto je Gorica napravio rezultat, zašto Hajduk nije. Gorica je neopterećena rezultatom. Gorica ima takvu momčad da bila peta, četvrta, treća, to je sve uspjeh, a Hajduk samo cilja na prvo mjesto. A realno je da nema momčad za prvo mjesto. I onda kada nije prvi, onda su problemi. Možda ista je ta kadar da daš da je rezultatski neovisan, možda bi bio drugi bez problema ikakvih. Ali sam imperativ rezultata odmah na početku sezone, s obzirom da nemaš tako dobru kvalitetu momčadi, ti ne daje ovoga zapravo da budeš prvi ili drugi. To je jedan problem zašto se Hajduk rezultatski ruši. Dobro, možda sad bude nešto dugoročnije, pa se ne budu toliko ti treneri taj kadar trošio. Biće dugoročnije ako kratkoročno se napravi nešto. Da, nemamo vremena za dugoročne planove ako na polju kratkoročnog rezultata ne napraviš nešto. Moraš kratkoročno napraviti da bi imao dugoročno nešto. A kratkoročno da napraviš moraš imati puno sreće. Jer ti sad kad dovedeš igrača, u tom igraču, ja se uvijek vraćam na Edouka kao svi ti skautskih parametara, to je bio stvarno pojačanje za Hajduk i ja mislim da je bio najplaćeniji igrač. I kad su ga pratili, skaut stvarno je bio dobro. Dođe u Hajduk, šta smo dobili? Ništa. Znači, to je faktor sreće. Kada ti dovedeš igrača, da ti on donese neku vrijednost, da se prilagodi ili da se ne prilagodi, onda nemaš sreće i to ti je konačno ti donese rezultat. To sam te još htio pitat. Diamantakos je zabio na debiju Belupu, Eduok je zabio na debiju Istri. I odmah se pisalo, evo, to su ti igrači i onda se dogodio, znači, pad već u drugoj utakmici. Mislim da je Eduok zabio u debiju Lokomotivi. Lokomotivi. Da, Lokomotivi. Ali nisu se adaptirali ni jedan ni drugi. Oni imaju svoju vrijednost. Znači, konkretno za Eduka znam, prateći ga u Turskoj, da je stvarno bio ovoga top klasa od igrača. Za Hajduk sam stvarno mislio da će zabiti po 15 golova bez problema ikakvih. Međutim, ne adaptira se. Mm-hmm. Dok svaki igrač u Gorici koji je možda 3-4 puta klasno slabiji od Eduka se adaptirao, jer je lakše se adaptirati tu momčak gdje rezultatski nije toliko opterećena. I onda se lakše tu adaptirati i napraviti neki iskorak. Ilija, spominjali smo neke neimenom igrače Gorice koji su Hajdukov kalibar. Možete ih sad slobodno imenovati. Tiče i naša grafika uskoro. Ilija, sad vi slobodno. Mislim da nema potrebe nešto specijalno tu razgovarati. Gorica ima, zahvaljujući stabilnosti cijele momčad, ima stabilne igrače. Ima stabilnog vratara, apsolutno jednog od najboljih u ligi. Tu nema nikakve dileme. Ima stabilnog lijevog beka, ima stabilnog Lovrića, ima stabilnog Suka, veznog igrača koji igra svoj nogomet takav kakav igra. Ima stabilnog toga koji je ozlijeđen u zadnje vrijeme, bio taj centarfor, jel, koji je neke golove zabija i tako dalje, i tako dalje. To su igrači koji su, zahvaljujući stabilnosti momčadi, oni postali stabilna vrijednost. I oni su postali vrijednost. I tu nema nikakve dileme, jel? Možemo, režija, ponovo ovu grafiku prošlu, čisto da mi Marko iskomentira. Kad pogledaš ovako brojke, ove najosnovnije, ispada da vratar uopće nije problem Hajduka, ako ovako malo, samo škicneš u brojke. Josip Posavec, evo, tvoja zapažanja. Velik broj nebitnih podataka je statistika. Da. To je ovoga, ja bih rekao Posavec ovo samo zadnje, direkt kriva za 6 bodova Hajduka, ali opet ne možemo postrofiti jednog krivca. Znači, on je koji je u Europi nekad donosio bodove Hajduku i branio dobro, ali Kahrina je u ovom trenutku bolji vratar, ima ovoga veći kontinuitet i mislim da je on ima rekord, drži po broju minute sa neprimjenim zgoditkom, mislim da je on rekord u HNL-u.
dečko koji se izborio kroz drugoligaške, trećoligaške trene HNL-a i stvarno ovoga je zaslužio i dobar transfer i mislim da je on u ovom trenutku broj jedan u HNL-u. Dobro, sad na ovo mjesto desno dolazi Lovre Kalinić. Nismo sigurni, možda i ne. Možda se postaviti izbori, tu je trener vratara koji će odlučiti. Može biti. Nekako po tebi, Kalinić bi ipak trebao biti nekakav broj jedan. To je naravno, zato se vrati, vjerojatno hoće biti. Međutim, Hajduk uz Posavca ima i Ljubića, koji po meni ovoga odličan vratar, samo mu treba kontinuitet branjenja i mlade Sentića ovoga koji dolazi. Ilija, evo, ta Gorica sad sa novim trenerom, pitaću i tebe, Marko, posebno za Sinišu Oreščanina, gdje ih vi vidite, hoće li se zadržati tu gdje jesu, rekli ste da imaju stabilnost, koliko je sad bitno da novi trener samo nastavi nekakvim putem kojim je zapravo Dambrauskas i nastavio od Sergeja Akirovića? Pa teško je prognozirati rezultat. Prognozirati momčad i stabilnost momčadi u proljeće, ja mogu prognozirati da će biti ok, jer mislim da je Oreščanin, gledajući ga po radu u Hajduku, da je on negdje sličan trener, da ima jednu nogometnu crtu koja ide u tom pravcu i da tu neće biti nekako veliki poremećaja što se tiče momčadi. Problem će biti ukoliko klub transferira Lovrića, Kahlinu ili šta znam, treba to nadomjestiti. Mm-hmm. Ovako, idemo po ovome što je Marko rekao za Kahlinu, da je najbolji momčad, najbolji golman lige ovog trenutka, ili ajde među tri najbolja, onda Lovrić je, može se reći, najefikasniji, najbolji igrač na toj svojoj poziciji. To su dva igrača koju teško će se nadomjestiti sa dolascima nekog ili svog postojećeg kadra. Barem ne odmah, jel? Znači, može se desiti da momčad bude ok, ali da nema takav rezultat. Jel? To ne znači da je trener loš ili da trener loše radi ili da je sada nastala rupa samo zato što je otišao trener koji je imao rezultat. Znači, to je nogometna istina s kojom se bori svaka momčad i svaki trener koji naslijedi ovako nešto. Marko, ajmo se Oreščine dotaknuti onako malo detaljnije. Znači, njegov trenerski profil, je li on čovjek koji će sad odmah u ovom razdoblju dakle, nastaviti tu nekakvu rezultatsku politiku, kakva su ti o njemu razmišljenja, imali smo ga prilike i u Hajduku vidjeti. Bio je i neko vrijeme bez posla, možeš malo eto o svemu tome. Pa ono, gledajući ga kroz Hajduk, ima stigmu tog najlošeg rezultata protiv Gzire. Međutim, on kad je postao trener Hajduka, Hajduk igra najbolji nogomet. Hajduk je ovoga i najviše bodova statistički osvojio, a ono što je najbitnije, valorizirajući cijenu igrača, on je podigao cijenu tih mladih igrača i to razdoblje, mislim, bilo jedno od najboljih Hajduka zadnjih ne znam koliko ovoga godina što se tiče samog terena i same igre. Što on može u Gorici, svakako svoju ideju igre će pragmatirati, ima stil ideju koju će ovoga htjeti proizvesti, međutim puno to ovisi, i on sam je to rekao u uvodu na predstavljanju, o odlasku i dolasku igrača, znači ko će otići, ko će ovoga, koga će zamijeniti. Ako ode Lovrić i Kahena, pogotovo Kristijan Lovrić koji ti u svakoj utakmici zabije goditak ili dva i donese bodove, puno će ovisiti o tome ko će njega zamijeniti, to je suštinska istina. A Siniša kao trener, sigurno ovoga, rekao sam već, ponavljam se, čovjek sa idejom, čovjek koji će stvarati igru, Gorica će dalje igrati lijep i efikasan nogomet, a ovisi o igračima koji će ostati, da li će ta ljepota, efikasnost doprinijeti i ovoga i bodovima, rezultat. Ilija, sad opet se postavlja pitanje, u Gorici neće biti, barem ne za ovo vrijeme, sportskog direktora. Sad će taj cijeli posao pasti na leđa predsjednika Črnka. Samim time, bit će više posla, bit će više odgovornosti za taj rezultat koji, sad ajde, Gorica već tu se etablirala treća sezona u borbi su za Europu. Pa dobro, ja ne mislim da će Gorica ili da će predsjednik ostati dugo vremena bez poslov direktora, morat će nešto riješiti. On je i do sada sigurno kao predsjednik odobravao ili amenovao bilo kakve transfere ili dolazne ili odlazne i tako dalje, i u tome će i dalje sudjelovati, tu nema nikakve dileme, ali će morati imati operativca koji će dnevno raditi to, ja tako to gledam. Jedno su skauti, a drugo je čovjek koji radi u klubu i koji to dnevno o tome razmišlja i planira i tako dalje. Znači, vjerojatno će se to riješiti u nekom vremenu. A
ovo što se tiče dalje, to je, kažem ponos, možemo diskutirati ovako, ali to su sve diskusije koje nemaju podlogu, zahvaljujući tome što ne znamo kako će momčad izgledati Gorica i ne znamo kako će momčad izgledati Hajduka. Bilja ne znamo. Pitanje je, što je Marko naglasio kao jedno značajno pitanje za Hajduk, je li odlazak ili ne odlazak Caktaša, jel? I dolazak umjesto Caktaša, njegov odlazak, dolazak nekoga značajnog igrača i tako dalje. I da ne govorimo o nekim igračima koji na izgled neće biti i nisu pojačanja nekakva velika, ali koji će pokazati eventualno, daj Bože, u budućnosti da će biti značajni igrači za klub, jel? Tako i Gorica, ako odu dva, tri igrača koji su značajni igrači, onda je Gorica u problemima, ali ja kažem ponovo, samo rezultatskim problemima. Ne mora biti to. Znači, Siniša Orešanin je kvalitetan i pozitivan trener. Ja sam jedan put kad je trenirao Hajduk, jel što Marko rekao kako je Hajduk igrao, ja sam rekao to je meni jako pozitivno, to što se radi, jel, i tako dalje, kako ide momčad i što ja znam, ne znajući detalje, osim što gledam utakmicu i vidim način i smjer otprilike gdje to ide. I on će to raditi sigurno i u Gorici. Dobar trener gdje je dobar trener, on će to napraviti gdje god dođe. Rezultat ovisi o puno faktora, a pogotovo u ovakvim prelomnim trenucima kad se mijenjaju stvari. Jel? Uh-huh. Marko, Gorica je sad stvarno ovim pokazala da nastavlja taj jedan trend afirmiranja i mladih trenera, ali ne onih toliko mladih, dakle oni koji su već stekli nekako ime, Dambrauskas, sada Siniša Orešanin, prije toga Sergej Akirović, prije toga Damir Milinović. Zapravo možemo reći od odlaska Lisca Ilije Lončarevića je počela ta nekakva plejada mladih trenera se tamo izmijenila. Tako, još ste zaboravili, Prelec je bio Prelec. Taj koji ih je uveo u prvu ligu. Pa, Črnko je tu koji ima svoju ideju, prepoznaje koji je to kadar koji ga može slijediti u idejama i koji na kraju se to ispostavilo je dobro i oni su napravili iskorak u svemu. Ušli su u prvu ligu, napravili rezultat u prvoj ligi i sad samo na tom koraku treba ostati. Znači ono što oni sada žele je da se nastavi ovo rezultat kakav je, da se nastavi trend razvoja igrača i prodaje igrača o čemu oni i ovise. I to je jedna put kojim taj predsjednik i klub žele ići. Samo da još završimo temu Lovrića, već su rekli iz Hajduka da im je preskup, ali taj Lovrić bi, ako se ne može stranac već afirmirati, onda bi Lovrić kao jedan stranac iz Ogulina, nazovimo, mogao tu prosperirati. Mislim da Hajduk u ovom trenutku ne može izdvojiti 3-4 milijuna eura za Lovrića i to je nepotrebno. Možda trebaju uz Niku koji ima dobar scouting naći Lovrića kojeg može dovesti za milijun ili manje. Kristijan treba naći svoje tržište vani negdje, isprofilira se i ovo što je napravio u HNL-u, tražiti negdje u inozemstvu. Rekao si mi jednom da ima po Zagrebu i po okolici tih novih Lovrića, to bi trebalo malo istražiti sad. Ima, Hrvatska je, znači znamo sami da je puna talenata koje treba kvalitetno pratiti i kvalitetno raditi sa njima. Idemo u tom smjeru da se ajde razvijamo u odnosu na prijašnje godine, ali još to nije razini koje bi trebalo biti. Ilija, slažete se? Pos, to mi je otprilike, ja sam već dosadan koliko pričam o tome, to uopće nije upitno. Upitno je naše planiranje i naš sistem koji će osigurati da ti mladi igrači i mladi talenti koji nisu otišli u Dinamo, Hajduk, Lokomotivu, Osijek, Rijeku i tako dalje, nego su po amaterskim klubovima i još uvijek po provinciji, da ih se dovede na svjetlo dana i da im se da prilika. Jel? Mi imamo jako veliki manjak u korištenju potencijala koji nije u prvom planu. Jako veliki manjak korištenja potencijala gdje taj potencijal treba vremena da bi postao igrač. Uh-huh. Mi istražimo samo talente koji u 18. godini moraju biti igrači, igračine i tako dalje i tako dalje. To se dešava sporadično. To se dešava Hajduku sa Vlašićem, to se dešava Dinamo sa, ne znam ja, Bog te pita od kada. A ne zaboravljamo da su neki igrači postali igrači sa 23 godine, sa 24 godine i to značajni igrači. Da su neki naši igrači sa 26-27 godina odigrali prvu utakmicu za reprezentaciju i odigrali 50 utakmica za reprezentaciju i tako dalje i tako dalje. Mi se tome strašno malo posvećujemo i mislim da je to najveća, apsolutno jedna od velikih grešaka nogometne organizacije. Marko, to je samo tržište.
razlog tome, je li tako? Tržište razlog tome, na primjer, kad sam radio neka istraživanja, sam bavio na fakultetu biološka dob u sportaša, znači ono što gledam ovako u HNS-ove kampove i tako, kad dođu Južnoamerikanci, Afrikanci, mislim da je hrvatski igrač biološki 3-4 godine ovoga mlađi od tog igrača koji je isto neko sa 17 godina Južnoamerikanac ili Afrikanac ili sa 16, hrvatski igrač je tada biološki na 12. ili 13. godini, što je ogromna razlika. Znači, hrvatskog igrača do kraja treba čekati, što kaže Ilja, u 23. godini hrvatski igrač je tek gotov proizvod. Ali nažalost tržište je tako da mi se odričemo igrača u 17. 18. Mm-hmm. godini, 16. ako nije taj, pa se on mora isprofilirati kroz drugu ili treću ligu i onda već je ovoga kod nas otpisan. Mislim da će puno napredovati hrvatski igrač kada druga liga postane profesionalna, uh-huh, i kada, ako se bude išlo u ovom smjeru da bude jedna treća liga ili eventualno dvije ili tri, tada bi mogli hrvatski igrači ovoga više biti na tržištu bolji hrvatski igrač. Sad smo načeli temu za nekakvu novu emisiju i nekakvo naše novo druženje, ali je red da se posvetimo našem fantaziju. Evo ga, dakle, jedno kolo, 17. kolo Premier lige je iza nas. Marko, neka nova zapažanja. Ovo je najbolja ekipa kola koju ste, da ste imali, mogli osvojiti jednu od bogatih nagrada u fondu koji je vrijedan 250.000 kuna. Marko, nova zapažanja s fantazije. Više ne mogu poprati koje kolo kuku engleski, svako drugi dan igraju. Moj fantasy stalno neko boduje, više ne, stvarno ne znam koje kolo, ne mogu poprati to. Ludom prosincu, sjećam, dobro, sad će tjedan dana biti pauza pa će se malo to ipak popraviti. Ovo je najbolje ekipi kola, moj nijedan igrač nije. Ajoj, onda smo potprilike jednako po plasmanu, sad ćemo vidjeti tim sportskih novosti. Ja mislim da nismo skupili više od nekakvih 20-ak bodova. Ja sam naravno krivac osobno za to, s obzirom da nisam isto kao ni ti vjerojatno pratio više koje kolo. Sad će se igrati puno tih odgođenih utakmica. Samo da prokomentiramo, Marko, tu Premier ligu, to je sad jako čudno. Vidjeli smo i jučer poraz Liverpoola od Southamptona. Sad bi vjerojatno niko ne bi znao odgovoriti na pitanje ko će biti prvak ovog sezona. Teško bi, sinoć sam gledao tu utakmicu, stvarno ovoga nevjerojatno nešto, kako je Liverpool upao to u krizu, kako ne može postići gubitak. A vidi se ta istrošenost igrača i kad gledam, gledajući sinoć utakmicu, tražiš neke razloge. Naprimjer, isto imao i trojicu naprijed, Firmino, Sané i Mané i Salah, ali nisu toliko ovoga ubojiti kao prethodnih sezona, i onda gledaš zašto je to tome tako. Gledam malo ta duel igra Liverpoola odnosno na prethodnu sezonu. Nema više onog recovery ball, da oni brzo vraćaju loptu, nema tog pressinga, jednostavno kao da su iscijeđeni i mislim da je to jedan od ključnih razloga zašto Liverpool više nije tako ubojit. Dođu oni u zadnju trećinu, sve to, ali u toj zadnjoj trećini su iscijeđeni, a ta pogotovo da je njihov pressing po kojem su poznati, po kojem su protivnika, toga više nema. Kad gledam i po svom fantaziju, pričam ovo kako je bilo korona i što stalno Klopp apostrofira previše utakmica, u mom fantaziju, u mojoj momčadi samo 7 igrača je bilo koji su bili injured, koji su ozlijeđeni, koji nisu nastupili. Da, kamoli u drugim nekim. Da. Ili nije se u vaše vrijeme toliko igralo, mislim, bilo je tih natjecanja, lige su bile, imali smo onu ligu 16, ligu 12. Ipak je to par kola manje, pa imate i neki tjedan više za pripremu, za oporavak. Dobro, sad, čak i da nema korone, isto bi bilo tjesno. Pa nije liga, liga kao liga nije problem. Problem je ovih velikih liga koji imaju strahovitih tih opterećenja, pogotovo veliki klubovi. Imaju tih liga koja traje 40 kola praktički, ne 60, ali 38. Imaju kupova, jedno, dva, tri kupa u svom natjecanju. Imaju Europu, imaju to sve skupa, imaju reprezentaciju, imaju tako dalje. To je previše za organizam, ti igrači su postali već strojevi. Strojevi, ako previše gasa daješ, pucaju, to je tako jasno. I ovo što se događa sa Liverpoolom, oni su prenapregnuti bili već 2-3 godine ili koliko stanu na visokom nivou, nemaju šanse to istrpiti, izdržati. To je dovoljno, je 5% samo da popuste i to se osjeti danas i tu nema. Drugo, protivnici svi, pogledajte malo kako igraju svi protivnici protiv njih i kod kuće i vani. Igraju sa 10-11 igrača u 20 metara, mm-hmm. Mislim, to je, ne znam šta bi rekao. Treba posljedno.
svim fantasy igračima i onima koji će to tek postati, puno sreće, registrirajte se na našem portalu i kao što rekoh, sudjelujte u bogatom nagradnom fondu. Mi idemo na brzo potez na pitanja. Evo, dečki, svakom pomalo, nećemo se puno zadržavati, čisto onako da, ne, u glavu. Marko, koga bi prvog u Hajduku, kome bi se prvom zahvalili? Ne morate o imenima igrača, možda na nekoj poziciji, pa da ovako čisto krenemo od, krenulo se od vratara, da nastavimo taj put. Pa ne mogu to odgovoriti kome bi zahvalio, jer da sam unutar stočionice da radim, tu znao bi. Ovako, teško je površno onda to, to je... Da, malo možda pitanje nije ovako na mjestu, više profesionalno, ali sigurno ima u stočionici materijala koji je za otpis, ajmo reći. Ima sigurno, jer rezultat je takav da ima, ali to, ja bi to prepustio struki koja je dolje, koja je odgovorna za to da odluči. Ili ja pretpostavljam odgovor na istoj nekakvoj diplomatskoj... Pa nekorektno bi bilo da. Prvo ja ne znam, ja gledam Hajduka kao i sve druge klubove, normalna stvar. Hajduka isto kao veliki naš klub sa nekim drugim možda očima, ali i vidim neke čudne stvari koje mislim da to, ali da ja sada to ovako izvana to komentiram, nema to smisla radi igrača i radi kluba, to nema nikako smisla. Marko, sad kad znamo ime sportskog direktora, sa tim, sad predsjednikom Jakobušićem, duo koji će funkcionirati, koji bi bio sad trener nekako po vama tu, za taj, za kraj trokuta? Pa ovaj koji je. Boro Primorac, pa ćemo vidjeti šta odnosi dalje. Ali već su rekli da do kraja sezone Boro je tu. Do kraja sezone je tu. Ćemo vidjeti. Da. Ilija? Pa, to je sad stvar predsjednika i direktora, tu nema puno priče. Ja ne vidim razloga da bi bio sada ovo proljeće drugi trener, ali da li oni već imaju u planu da, ono što se kaže, na kraju sezone već će naći rješenje ili će već prije toga naći rješenje neko drugo. To znači da je njihov vjerojatno generalni plan takav, vjerojatno u suradnji sa Borom i da će onda to napraviti. Jel? Sad, koliko je Boro Primorac spreman da se uhvati u koštac sa tim stvarima, jel? Mm-hmm. To je težak posao, to je ovog trenutka najteži posao u Hrvatskoj, tu nema nikakve dileme, trenerski. I da li je on to spreman ili nije, jer on je ipak godinama bio, reklo bi se, na jednom rezervnom položaju. Rezervni položaj u nogometu je sasvim nešto drugo nego što je prvi položaj, jel? Prvi trener. I pitanje je da li on ima snage mentalne da se uhvati u koštac s tim, to je njegov problem. I on će to riješiti sa predsjednikom. Ne mogu to, da li šta će Hajduk napraviti, to je teško reći. Marko, imaš nekog igrača iz HNL-a koji je unutar Hajdukove platežne moći, a da bi bio dobar za Hajduk? Onako, kad prvi koji ti padne na pamet. Prvi koji je bio Jakić, nažalost došao Dinamo, a sada ne mogu sad, to je, uhvatili ste me nešto. Ima, sigurno ima, ali ne mogu sad, bezopotezno je to, ali nisam o tebe razmišljao, ali sigurno ima. Ilija, u vašoj dugoj, plodnoj trenerskoj karijeri, je li vam žao što niste nikad zasjeli na klupu, na polju? Pa ja nikad ne žalim za nečim što je prošlo. Ja sam jedno 3 puta bio na pragu nekih razgovora. Uvijek sam dobio odgovor da sam ja... previše Dinamovac da bi došao u Hajduk. Nije mi baš to jasno s obzirom na da smo mi treneri, profesionalci bili, ali ja nisam sada, ali bio sam i to mi nikad nije bilo jasno. S jedne strane mi je čast da me tako proglase, jel, sa stanovišta Dinama, a s druge strane mi je nejasno, mislim da su tu neke druge stvari u pitanju, ali nisam nikada došao na razgovor, jel, tako da kažem ponovo, ti neke ispitivanja i pitanja, Ilija, zvaćete, nećete zvati i tako dalje, nikad se nisu ostvarila i nemam šta reći da mi je žao. Mislim, tako je kako je. Super pitanje za Marka, za kraj brzopoteznih. Marko, jeste li vi previše Hajdukovac da bi došli u Dinamo? Ako je Ilija previše Dinamovac da bi došao u Hajduk? Pa isto sam imao slučajeve tako da sam imao neke razgovore tu, pa isto kao Hajdukovac, što je meni apsurd. Ili si profesionalac ili nisi, ili znaš posao ili ne znaš, ili im trebaš za stručni dio, ni ne trebaš. To je, znači, apsurd si da je neko fanatik nečega ili neko voli crnke ili plavuše. To je, ako si profesionalac, radiš svoj posao i živiš od toga. Tako je. Tu.
Emocije u poslu nema. Ajmo na prognozu 6 parova. Dakle, krećemo sa prognozom 6 parova, utakmice koje se igraju u ovaj tjedan. Dečki, samo kratko, 1x2, imamo puno zanimljivih doboja. Milan Juventus, Marko, kako gledaš ovako kvote? 1. Da. Vjeruješ Milanu da će... Da pa vjerujem, ima dobru energiju trenutno i mislim da bi to trebalo biti presudna utakmica ove sezone. Ilija, vi? Pa, ja sam više za Milan, ali nerešeno. Dakle, X pa ćemo vidjeti. Idemo dalje, Lazio Fiorentina. Marko? Pojedinica. Da. Ilija? Isto. Da, čini mi se ovako jedan dosta trik par, pa sam ga zato uvrstio. Athletic Bilbao Barcelona. Marko? Nisam baš pratio Atletico. Promijenili su trenera, Marcelinho je došao za trenera, tako da mislim da bi mogao X izvući. Ilija? Ja mislim jedinica. Dakle, u Baski prednost za domaće. Manchester United, Manchester City, Liga Kup, polufinale. Liga Kup. Tako je. Ma, nebitno. To se isto tako igra u srijedu. Da. X. Ilija. Teško je to sad reći, ko će kako planirati to. Da, čisto radi tog natjecanja koje je ovako sporedno. Ajde, ja bih rekao 2. Borussia, Mönchengladbach, Bayern. Marko? 2. Ilija? Isto. Dakle, Bayern nastavlja dalje. I Red Bull, Leipzig, Borussia, Dortmund. Marko? Terzić, dajem prednost našem kolegi 2. Ilija? Pa ja mislim da će biti jedinica, ali... Tu bi možda mogao Olmo nešto napraviti. I tako dalje. Dečki, ništa. Malo smo se detaljnije dotaknuli i Hajduka i Gorice. Naravno, želimo sreću i jednima i drugima. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili uz nas. Ovo je bio 18. podcast Super Sportske. Hvala Marko Lozo. Hvala Ilija Rončarević. Dečki, nadam se da ćete nam doći opet. Vama, dragi gledatelji, poruka da ostanete i dalje uz nas i do gledanja.